Vlasnika, Vlasa i ovdje Pavkovića. Pavkovića će stati za njih. Vremena za snimanje. Brojevi su Pik Zećevac, Marka i Jose Pavkovića i Pik Šibolja, Emira Jusića. Zećevac, Jose Pavković, Šibolja. Idemo u stanicu, vidim. Ramića. Nema odgovor. Umro ne. Jeste, ali Ramić će ponoviš dužati. Informacija iz prve ruke. Pa nazvu ovaj, zato nazvu. Heđo! Vraći se, vraći se. Vraći se, vraći se. Svaka čast. Svaka čast, Bogan. Dolaze me, oba dobro. Marta i Jože Pavkovića. A sljedeća borba, četvrta borba, je borba između Pika Garči, Andrije Stipića i Pika Medona vlasnika Josipa Markića. Tim. Pa dva. Evo pitaj sad, stao četki između borbe Korunje i... Evo pitaj.